Lijepi pozdrav s Rujevice, uskoro će početi trening hrvatske nogometne reprezentacije. Hrvatska reprezentativca danas je došao pozdraviti prvi čovjek Rijeke, Damir Mišković. Zagrlje s Kremarićem i Pjacom. Kao što možete vidjeti,
Danas se momčadi na travnjaku Rujevice priključio Ivan Perišić, koji je jučer odradio trening po posebnom programu u hotelu, kako je zapravo bilo predviđeno. Dakle, kada govorimo o tehničkim informacijama, tehničkim stvarima, jedino novo ime u reprezentaciji danas je Pongračić, koji se momčadi priključio
nekoliko sati prije treninga. Dakle, nakon što Luka Milanović zagrije hrvatske reprezentativce, ako je suditi po poligonu koji je već pripremljen, danas dečke očekuju neke zanimljive igrice u kojima će se zapravo vježbati neki elementi posjeda kroz igru, a zapravo je riječ o nekim dinamičnim vježbicama koje osim spomenutog posjeda za svrhu imaju i opuštanje naših reprezentativaca i podizanje i onako dobrog ozračja u reprezentaciji. Kao i svi treninzi reprezentacije, i ovaj današnji za medije je otvoren 15 minuta. A sve ostalo što će se događati, na čemu će izbornik Dalić i njegov stožer raditi u pripremama do odlaska na Europsko prvenstvo, zapravo će ostati tajna.